And I think to myself, what a wonderful world. Dan je kao sunčan, ti si kao veseo, prolaziš kao ne vidite. Svima je kao lijepo, svima je kao dobro. Svima je kao ludo i ti si kao sretan. Živi se kao u miru. Ptice su kao slobodne, budućnost kao na dlanu. Savjest je kao čista i sunce kao jasno. O srce kao pjevaj. Svi kao brinu o svima. Svatko je prijatelj. Kao. Svima je kao stalo do tebe i do svijeta. I dan kao sviće. I ti se kao smiješiš. I ništa te kao ne boli. And I think to myself, what a wonderful world.